Samo fakti. Samo fakti. Samo fakti. Fakat fakti. Samo fakti. U današnjem podcastu Privrednika pod nazivom Samo fakti naša gošća je Petra Kovačević, docentica na Fakultetu političkih znanosti u Zagrebu, koja se u svom akademskom radu i radu sa studentima naročito bavi medijem televizije, stručnom praksom u novinarstvu i pisanjem za medijem, strukturom i radom novinarskih redakcija i sl. Ovaj razgovor inače vodimo unutar šireg Privrednikovog projekta pod nazivom Razotkrivanjem dezinformacija protiv međunacionalne netrpeljivosti i mržnje. Dobar dan, profesorice Kovačević. Dobar dan, ne morate mi reći profesorice, to je za ove koji to stvarno jesu. Pa onda dobar dan, Petra, ako može tako. To mi se sviđa. Pa evo, ako se slažete, ja bih započeo sa našim razgovorom, sa recimo pitanjem koliko se na akademskoj razini na Fakultetu političkih znanosti posvećuje pažnja pitanjima provjeravanja činjenica u medijima? Pa ovako, dakle, moj dojam, ja sam inače dijete FPZG-a, dakle i studirala sam na njemu i kasnije, nakon što sam bila u novinarstvu, sam došla iz jedne druge perspektive predavača, asistenta, sad docenta, i ja se sjećam da je to u moje vrijeme studentsko bilo nekako, nije bilo nikada eksplicitno rečeno. To se sve na neki način podrazumijevalo da je to dio novinarskog procesa rada i da je u stvari verifikacija osnova novinarstva, da je to ono što razlikuje jedno novinarstvo od neke druge lijepe priče. 3 provjere. Da, 3 provjere. Tako da je to nama negdje bilo podnormalno, recimo to tako. Ali onda naravno, kako je, to već svi znamo, kako u medijskom prostoru su se dogodile određene promjene koje su promaknule pod navodnicima, to jest omogućile širenje dezinformacije, to su društvene mreže i tako dalje. I kad je Trump nastupio sa svojim fake newsom, sve se tu nekako promijenilo i u principu je i zbog nekvalitete medijskog izvještavanja općenito je nametnula se ta potreba da se sada odjedanput nešto treba provjeriti. Iako je to meni nekad paradoksalno da sad moramo reći da provjeravamo činjenice, a to bi u stvari svi novinari trebali raditi. A na FPZG-u ja mislim da je službeno smo to počeli raditi 2018. u sklopu jednog projekta EU Fact Check, to je više fakulteta iz Europe, čak malo i šire, koji u stvari studenti se spajaju i zajedno na projektima provjeravaju neke zanimljive izjave nekih javnih osoba koje su vezane za europsku politiku ili nacionalnu politiku koja je na neki način relevantna i za neke druge u Europi, to je da nije baš jako lokalna tema. I to smo radile profesorica Tena Perišin i ja sa svojim studentima u malim grupama i to je bilo vrlo uspješno i vrlo zanimljivo i tako nam je sada kao nastavak toga došao ovaj projekt utvrđivanja činjenica Agencije za elektroničke medije i sada to radimo na još jednoj višoj razini zato što sad imamo jedan portal Fakta politika se zove, gdje u stvari se bavimo svim izjavama koje su najčešće daju nekakve političke osobe u hrvatskom javnom prostoru i u stvari provjeravamo njihovu istinitost, ali naravno nisu uvijek to političari, nekad su to i neki stručnjaci u nekim područjima koji su opet relevantni za naš život. Samo kratko, Petra, kako ide? Kako ide taj, pretpostavljam da je to jako uzbudljivo jer mi uvijek imamo jako puno za reći, da li je neki političar ili političarka, javna osoba, čak može biti glumica ili pjevačica, glumac ili nekakav zabavljač su rekli ovo ili ono, sada su oni pred vama. Zato što jedini uzbudljivi dio je tek kraj toga, kada dođete do zaključka da li je nešto istinito ili nije, a u stvari i to je neki trenutak kada i mi odahnemo kao mentori i studenti predahnu kao oni koji su se stvarno mučili, a to je stvarno jedan mukotrpan proces za naše studente i ja njih u potpunosti razumijem, zato što prvo nađeš neku izjavu pa razmišljaš je li ona uopće, može li se provjeriti njena točnost, je li to nekakvo, ako je to mišljenje nemaš ništa s mišljenjem, ali ako je neka činjenica, ok, i sad kako ćemo to provjeriti? Taj proces provjeravanja je zaista težak, dugo traje i tu često primjećujemo da studenti neću reći gube nadu, ali već im je znate, zapuha
napuhani su, već su pa dobro, kad će to već jednom prestati, kad ćemo napokon doći do te krajnje informacije da možemo nekako donijeti zaključak. Tako da to uzbuđenje dođe na samome kraju i onda se u stvari dogodi najčešće, evo što nam se za sada pokazuje u projektu, s obzirom da je u fokusu politike i sad će biti i izbori u Americi i tako dalje. Mi smo u stvari primijetili da naši političari najčešće koriste točne, recimo, brojke, ali ih koriste u krivom kontekstu. I to je u stvari čista manipulacija. Jer oni manipuliraju na neki način sa brojkama da bi ih prezentirali u nekom kontekstu koji je povoljan za njih. Jel? Tako da to je recimo nešto što studenti primjećuju i njima je to korisno, jer u stvari to je jedina prilika za sada da imaju prostor i vrijeme da se posvećeno bave procesom verifikacije. Iako ovo što sam rekla, to bi trebalo biti utkano i mi se trudimo kroz druge kolege da je to utkano u neki njihov način uopće na koji doživljavaju svijet kao ljudi, a onda i kao novinari kako ga procesuiraju, njemu izvještavaju, ali ovdje oni to rade vrlo temeljito po određenim koracima i pravilima i tu u stvari, ja mislim da je najveća vrijednost tog projekta što oni dobiju tu svijest. Što je verifikacija i kako se ona radi, da to postane njima nešto prirodno. A koliko, moje osobno mišljenje, koliko to da ti nakon, 3 mjeseca ili 2 mjeseca provjeriš izjavu nekog političara, koliko je to zaista korisno za one koji čitaju, ja nisam sigurna. Jer uvijek imam osjećaj da te činjenice, izjave, da one već naprave svoju štetu u tom trenutku kada su one u javnom prostoru i kada prokolaju njime i kada publika za to nešto čuje, to im nekako ostane i ljudi idu dalje. A ako oni, mjesec dana, čak i 2 tjedna nakon, ako oni pročitaju da nešto što je neko rekao je li nije točno, nekad, ja se osobno nekad pitam koliko to zaista mijenja njihovu percepciju toga što su čuli. Ne? Ali možemo, to kažem sasvim usput, možemo s druge strane reći i to, a šta bi bilo kad ne bi bilo male armije ljudi koji ipak su neki ljudi koji, što bi rekao Žarko Puhovski, drže nogu u vratima. To se slažem. S te strane ste svakako u pravu i sigurno to ima svoju svrhu. Ali kažem, nekad se pitam tko su stvari, tko je ta publika koju to zaista zanima. Jer ja i dalje imam osjećaj da u kontekstu fact-checkinga i provjeravanja činjenica da je ta publika koja će zaista pročitati jedan članak ili pogledati jedan video o tome gdje novinar objašnjava je li nešto bilo istinito ili nije. Mislim da je to i dalje mali broj ljudi koji želi tako kritički pristupati onome što... Pa živimo u nesavršenom svijetu. Kad smo razgovarali to prihvaćam, no? Prije ove emisije, ja sam vam rekao da se ponešto kao novinar bavim kazalištem, pa se sada prisjećam tuge jednog od pisaca između 2 svjetska rata, Odon von Horvat, priče iz Bečke šume, na primjer, to je jedan od njegovih komada, koji se žalio o svom prijatelju i rekao, ja sve što napišem o tim malograđanima i izvrgujem ih kritici i ruglu, oni kad dođu to gledati, oni se svi smiju. Da, to je. Tako da to je jedna borba u kome ima svega. Da, slažem se. Prije nego što vam postavimo sljedeće pitanje, prisjećam se nečega što vam je sigurno blisko, a to je doktorska dizertacija vaše profesorice koja, mislim, otišla u mirovinu, Gordana Vilović, koja je, njezina doktorska dizertacija se ticala provjere točnosti informacija u godišnjem izdanju Globusa i Nacionala 1990-2000. I ona je pronašla, komparirajući 5 do 7 kriterija novinarske točnosti i etičnosti, da se recimo naslov slaže sa sadržajem, da ne možete nekome reći da je budala, da ne smijete lagati i tako dalje. Ona je pronašla da, analizirajući svaki primjerak u tih godinu dana, izlazi tjedno, to je dakle 52, to je 104, dakle u jednoj godini. Ona je kombinirajući tih 5 kriterija došla do podatka da 1,5 članaka, 1,5 tekst ima nešto od tih 5 što je netočno. Kako je lijepo. U svakom
u svakom broju i jednoga i drugoga. Moje pitanje, Petra, vama je da li ovaj novi interes i ovaj novi val, možemo reći, provjeravanja informacija dolazi od povećanja osjetljivosti za standarde i kriterije ili dolazi od toga da su informacije danas toliko dubiozne da su se počele mahom proglašavati istinitima, a zapravo nisu, i onda su ljudi došli do toga da zapravo živimo u svijetu laži i poluistina i nešto treba učiniti. Kompleksno pitanje, samo ću se nadovezati na prvi dio, čisto kao komentar. Ja sam kao dijete, sa 90 godina čitala Globus i Nacional. Ne? To je taman bilo to vrijeme istraživanja, tad sam imala nekih 10 godina i recimo meni su Globus i Nacional tada bili razlog zašto sam se zainteresirala za novinarstvo. Tako da mi je drago znati da u stvari je to tada bilo kvalitetno novinarstvo koje me privuklo, koje je držalo se nekih standarda. I mislim da danas u kontekstu tog provjeravanja činjenice, zašto se sada toliko o tome govori? Ja mislim da s jedne strane je to zato što sad svatko ima pravo komentirati i tvrditi da nešto što mediji rade je netočno, da nije dobro, da nije profesionalno i tako dalje, ali ja osobno mislim, i to neka istraživanja pokazuju, da je naprosto kvaliteta novinarstva puno niža. Dakle, da kada bismo danas radili ovo istraživanje koje je radila profesorica Vilović u nekim hrvatskim medijima, što neki od naših studenata i rade, ja mislim da bi rezultati bili puno više poražavajući, jer pravog kvalitetnog novinarstva gdje novinari zaista se duboko i temeljito bave nekom temom, toga je sve manje. Dakle, ja imam osjećaj da upravo zato što je sad to vrijeme koje su, mi smo uvijek, kad su došle te nove tehnologije, obećavalo se da će to za novinarstvo značiti sve najbolje. Jel? Da će nam to još dodatno otvoriti vrata, da još bolje radimo svoj posao, da se još bolje spojimo sa građanima, da se oni spoje s nama, da će ta dvosmjerna komunikacija roditi sigurno nekakav pomak i napredak, ali meni se čini da baš i nije, jel? I da je to upravo ono s čime se mi sada u novinarskom prostoru borimo. Ali ja osobno imam osjećaj da je to potrebno, da smo i mi kao novinari, kao mediji, da smo djelomično krivi za to što sada moramo pribjegavati naglašavanju tog fact-checkinga da bi se na neki način opravdali da radimo dobar posao. Jel? Ali samo jedno pitanje, Petra, gotovo kao fusnota. Što se zapravo dogodilo? Zašto se sve to dogodilo? To je zapravo početak knjige Družba Isusova od Jiržija Šotove. Kako se to dogodilo? Dakle, pitamo se, za razliku od naših nada, evo, dolazi novo vrijeme, sve je bolje i tako dalje, tehnički je savršenije, imamo mogućnost dostupa mnogim informacijama, i naša veza sa čitaocima će biti fantastična, ali dogodilo se nešto gotovo suprotno. Možete mi kratko osjenčati što mislite da se dogodilo? Ja mislim da je stvar u tome da su svi to gledali kao mediji su to gledali kao sad ćemo se mi povezati s građanima, ali da u principu oni to nikada nisu htjeli. I da su oni opet tu dostupnost da mogu saznati, sad mediji znaju puno više onima koji ih čita, prati i tako dalje. Ja mislim da su oni tu informaciju prvenstveno koristili i koriste da bi zaradili. Jel? Dakle, ta želja za profitom koja nažalost medije održava, osim javnog servisa koji nažalost svoju poziciju po meni ne koristi dobro, a to je da može raditi dobre stvari. Dakle, zbog te želje za profitom, a to je recimo specifično za Hrvatsku, jer mi smo to se zove transitional journalism, tako nazovu. Mi smo dakle zemlja u tranziciji koja u stvari onaj pravi demokratski život, demokratsku kulturu nikada nije iskusila. A kako smo postali samostalna država nakon rata i tako dalje, tu se u stvari ušao je kapital i mi smo se tu negdje pokušali snaći, jel, kako da u stvari sada novinarstvo bude nešto što je profitabilno, ali kako da sada i radimo novinarstvo koje je pravo novinarstvo, jel, gdje mi zaista možemo služiti društvu i građanima jednoj demokraciji, i tu ja mislim da smo se mi negdje pogubili. To je bar moj dojam i u stvari evo recimo kad razgovaram sa svojim studentima koji više nisu studenti nego su sada rade u redakcijama, ta želja da se nešto klika i ta u stvari
prvenstvena prizma kako nešto prolazi kod publike. Nebitno o tome u stvari koliko je to nekada, jel, koliko je to kvalitetno ili ne, mislim da je to glavni problem. I to je nekakav, uđe se u taj nekakav kotač i ne može se više izaći. To je bar moj dojam. Jel? I to što nekad imam osjećaj kao da mediji žive u nekakvom svojem malom izoliranom prostoru i pogledu na svijet gdje u stvari su prestali osjećati ljude. I na neki način pristaju na to, kažu, to sam nebrojeno puta čula među svojim kolegama koji su sada novinari, urednici i tako dalje, koji će reći u stilu, pa ljudi su onako glupi, oni to hoće, pa onda neka si to imaju, sami su si krive. Ja si uvijek mislim, pa ne mislim da je to svrha novinarstva. Ja iskreno ne mislim da itko koji je ikada odlučio studirati novinarstvo, koji je završio novinarstvo, koji je odlučio raditi u novinarstvu, koji je odlučio ostati u novinarstvu, da on to radi zato što misli da samo treba dati građanima ono što navodno traže i da mediji ne mogu ništa promijeniti. U vezi tranzicijskog novinarstva prisjećam se jedan novinar koji se zove Remzi Lani prije 20 godina je rekao za novinarstvo iz tog postsocijalističkog svijeta. To novinarstvo je se oslobodilo, ali prestalo je biti istinito. Tako je, evo, točno to. Takav je moj dojam. Evo, mislim, ima čast iznimkama, sad da ne poopćavamo to na sve medije u Hrvatskoj, iznimaka stvarno ima, ali je tužno govoriti o iznimkama. Jel, s obzirom na sve prilike koje su nam dane da to stvarno bude super. O tome ste, Petra, već nešto govorili što vas želim sljedeće pitati, ali probajmo vaš odgovor o projektima sa studentima proširiti. Kako radite sa studentima na ovim elementarnim stvarima, dakle na ovom rukopisu novinarstva koje provjerava samo sebe, na što treba paziti, čemu treba obratiti. Pa dakle, kako danas 2024. izgleda to zlatno pravilo provjeravaj 3 puta? Dakle, to je ovako. Ja bi to nazvala da ono što mi s njima radimo je mi brusimo njihov kritički um. Jel? U stvari ih na neki način treniramo njihovo kritičko razmišljanje i njihove analitičke vještine i vještine sinteze nekih informacija koje dobiju. Ali ono što je najvažnije, dakle, mi imamo nekoliko koraka, ali prvi je taj korak koji sam spomenula da ti u stvari trebaš uopće prepoznati u medijskom prostoru, što je smiješno da nekog toga moraš učiti, ali to je tako, razliku između činjenice i mišljenja. Jel? I što je u stvari činjenica i što je provjerljivo. To je najvažnije. Kakva uopće činjenica može biti provjerljiva i onda je, dakle, i to je super za njihovo usvajanje novinarskog procesa rada, kada nađeš činjenicu koja vidiš da može se provjeriti, tražiš izvore, jel, od kojih to možeš dobiti. To su stručni izvori najčešće, ali nekada to znači da trebaš s nekime razgovarati o tome, da bi ti neko ko je stručnjak iz nekog područja, da bi ti mogao u stvari pomoći, da te navede na pravi put gdje bi još mogao pronaći tu informaciju, jer puno nekih informacija zna biti skriveno, jel, u nekim bazama podataka koje novinari trebaju znati uopće pretraživati i s njima baratiti da bi došli do nekakve prave informacije. I onda na kraju ono što je najvažnije, nekada je to zaista super jer bude crno-bijelo. Jer točno vidiš, ok, ovaj je rekao, ne znam, 50% nečega, to nije 50 nego je 30%, dakle nije rekao istinu i idemo dalje. Ali nekada je u stvari najveći problem, mislim da sam to spomenula na početku, što u stvari se točne informacije koriste u kontekstu koji je netočan i onda u stvari tu je po meni ono najbolje što oni mogu dobiti iz tog procesa je da počinju stavljati stvari u kontekst i da shvate koliko je važno razumjeti sve ostale neke činjenice koje možda nisu direktna ta činjenica, ali u stvari oblikuju način na koji je ta činjenica stavljena u nekakav kontekst gdje se pokušava nešto njome postići, to je gdje se najčešće pokušava javnošću manipulirati, jel, da misle da je netko, neki političar super i da su oni napravili velike stvari, ali u stvari uopće nisu. Jel? Tako da to je u stvari ugrubo sam vam opisala proces, ali u glavne točke toga su u stvari razumijevanje činjenice u kontekstu. Bez konteksta provjera činjenica ništa ne znači i onda to u stvari znači da se temeljito i duboko sami studenti novinarstva moraju baviti određenom temom, što ja mislim da je najveći dar u kontekstu toga, ali kao što sam rekla, nekada je to njima jako naporno jer bi voljeli sve, jel, da je vrlo jednostavno i da je jasno, a najčešće nije. Jel? Malo prije ste, Petra, govorili o odnosu između novinara i javnosti u smislu
čiji je grijeh veći, da li javnosti ili medija za tu sliku jednog novinarstva koje danas više nije onako kao što je nekada bilo i možemo biti samo nostalgični prema nekim starim novinarima. Da. Recimo možemo se sjetiti osnivača New York Timesa, koji još 1875. godine rekao svojim novinarima sve ljude držite na jedan pošteni način, dakle uvažavajte ih, ali im postavljajte prava pitanja i tako, dakle dajte sve na svoj posao, tako je on govorio. Dakle, imate dojam o nekom čovjeku sa lulom u jednom zaista dostojanstvenom društvu, to danas više nije tako. To je novinarstvo kao poziv, da. A ne samo kao posao. Da. Guy Debord je još 69. godine napisao knjigu Društvo spektakla. Njegove rečenice su toliko, kad ih čitate, toliko aktuelne da mislite da je to napisao prošli tjedan. Da. Moje pitanje je da malo produbimo ovu temu, koliko zapravo da nikoga ne ispustimo iz vida, da nitko ne prođe lišo u smislu da se makne odgovornost od bilo koje strane. Koliko konzumenti danas, dakle ljudi koji čitaju novine, portale i tako dalje, žele spektakle, a koliko žele istinu? Jako mi je zanimljivo ovo društvo spektakla koje spominjete, jer ja sam baš to citirala u svojem diplomskom radu prije više od 10 godina, jer sam u stvari bila proučavala kako je televizija u Americi izvještavala o 9/11 napadima. I u stvari mi je to bila jedna od glavnih teza da se o svemu se izvještava kroz prizmu spektakla, i onda sam u stvari gledala koji su elementi toga, kako se u stvari te priče oblikuju u tom društvu spektakla, ali ono što u stvari sam htjela reći da ja imam osjećaj da su ljudi danas u potrazi za ushitom, za nekakvim umjetno stvorenim ushitom, i da kroz taj spektakl dobivaju privid trenutnog nekakvog ushita koji je u stvari površan, ali se na neki način time hrane, neku svoju razinu time hrane, jer u stvari, to je malo filozofski, jer u stvari se ne žele baviti sa svojim s istinom. Sa svojom istinom, a onda i sa istinom društva u kojem žive, jer mislim da bi ih onda previše deprimirala. I onda je nekako lakše u stvari gledati svijet kroz taj spektakl, to jest kroz te umjetno stvorene ushite, da bi sebe nekako, izbalansirao na neki lažan način. Ali u stvari ja imam osjećaj u načinu na koji mediji izvještavaju, dakle u samim medijskim narativima, u načinima na koji se uopće određene osobe u nekim situacijama prikazuju, recimo, onda se u kontekstu spektakla, onda ćeš uvijek na neki način simplificirati određenu osobu i pretvorit ćeš je ili u zlikavca, pretvorit ćeš je u heroja, radit ćeš taj neki, evo tu je crno-bijela slika, dakle jedan crno-bijeli pristup, upravo zato da bi pojačao određenu emociju koja je u stvari na neki način umjetno stvorena, ali je nekom potrebna da bi nešto osjetio. Jel? Dakle, ali to je, kažem, to je samo moja perspektiva, ne potkrepljujem me nekim svojim znanstvenim istraživanjem. Ja bih se složio sa vašom perspektivom, međutim sada na neki način slijedi nemoguće pitanje od $1.000.000. Na koji način onda jedni mogu utjecati na druge? Na koji način novinari kojima je, kao što ste malo prije rekli, do zarade, jer doći će glavni urednik i rekao ne zanima me istina, nego me zanima da je to dobro upakirano i zanima me nekakva reportaža o nekoj, oprostite na izrazu, pevaljki. Da, pevaljki, i tako dalje, a ne o nekom Nobelovcu. Na koji način to promijeniti, a da zapravo se obje strane mijenjaju? Vaše pitanje od $1.000.000 je bilo moje pitanje na doktoratu. Dakle, ja sam vam napisala doktorat, proučavala sam nešto što se zove solutions journalism, dakle to je novinarstvo rješenja i kako ga radi na BBC-u. I tu tezu sam imala na sveučilištu u Cardiffu, pa je zato bio fokus BBC, ali u principu
to je krenulo od mojeg baznog 2015. od mojeg baznog nezadovoljstva novinarstvom i kako je postavljeno upravo ovo što govorite, i onda vam se pojavio taj jedan pokret koji se zove Pokret unutar novinarske profesije, koji je krenuo na danskom javnom servisu koji vam se zove konstruktivno novinarstvo, i paralelno jedna verzija toga u Americi zove se solutions novinarstvo. I praktički njihova glavna teza je da mediji danas, upravo zbog te želje publike za spektaklom, ali zbog toga što su se sami mediji pogubili, koja je njihova prava svrha, da mediji prenegativno izvještavaju o svemu što se događa, to jest da svijet nije tako loše mjesto kako ga mediji predstavljaju. I da u stvari zašto, i onda su se pitali na DR-u, danskom javnom servisu, kaže zašto mi više ne govorimo o napretku, o rješenjima na društvene probleme, zašto nam to nije u fokusu, zašto uvijek trebamo se fokusirati na problem i na njemu stati, zašto ne idemo korak dalje, zašto ne vidimo koji ljudi možda imaju rješenja na neke probleme u našem društvu koja stvarno postoji, koje su stvarno funkcionalne, i zašto ne bi gledali kako je neko napravio nešto, ne znam, u Sloveniji, kako mi to možemo u Hrvatskoj primijeniti u nekom. Uglavnom, to je nekakva glavna ideja. I DR je počeo sad mijenjati način na koji uopće prezentira vijesti u svom televizijskom radijskom programu i na webu, i ono što je bilo zanimljivo je da njihova publika je to prepoznala i da im je bilo sve draže. Dakle, da na neki način kad se rade dobre stvari i rade se sustavno, da u stvari publika to prepoznaje i da to vidi. I onda u stvari, i kad danas gledate kao kad pitaju ljude, publike, što vam smeta kod medija, uvijek ću vam reći da je prvo to što su prenegativni i to što ne daju dovoljno konteksta. A to je ono što konstruktivno novinarstvo i solutions u stvari žele između ostalog osvijestiti u novinarima, a to je koliko je važno davati kontekst i koliko je važno, tako oni kažu, vidjeti svijet sa oba oka. I sad da se vratim na vaše pitanje što u stvari ja mislim što se tu može napraviti. Ja mislim da čak i ako imaš publiku koja možda nije naviknuta na određeni kvalitetan sadržaj, da ako ga ti na jedan vrlo pronicljiv, to je najteže, kako jedan edukativan i kvalitetan sadržaj zapakirati opet na određeni način da ih privuče na prvu, ali da dobiju puno više nego što su očekivali. Dakle, to je po meni umijeće i to je ono s čime se sada mnoge redakcije koji dalje, kojima je stalo do kvalitetnog novinarstva, s čim se bore, ali oni koji to uspiju napraviti, ja mislim da dobivaju i sami novinari i sama redakcija, jer napokon rade to novinarstvo u koje su vjerovali i u koje vjeruju, a publika, to je kao jedno jako sporo preodgajanje publike. Ja vjerujem u to, ja mislim da je to i svrha medija, da bi ti u stvari trebao odgajati građane da budu svjesni ljudi, ne samo svjesni kao u političkom smislu da izađu i da glasuju na izborima, nego da budu svjesni ljudi u kontekstu života oko sebe, ljudi, svojeg života, što oni mogu, što svojom slobodnom voljom i svojom akcijom mogu mijenjati u svojem životu i u društvu. Ako mediji izvještavaju o takvim ljudima i o takvim stvarima, onda će možda i netko imati osjećaj da taj neki trenutak, neka misao koja mu je bila da bi možda nešto mogao napraviti, pa je onda mu je rekao, ma ne, ti to ne možeš, to se ne može. Ako vidite da neko drugi to može, ako govorimo recimo nekome koji je otkrio neko rješenje na neki problem koji mijenja život građana u jednoj ulici, onda si misliš, pa on to mogu, možda ja to mogu. Sasvim konkretno i vrlo kratko, Petra, dvojica mladih novinara, pripravnika, prije pola stoljeća, jedan se zvao Woodward, drugi se zvao Bernstein, su smijenili predsjednika Amerike. To je bilo prije 70 godina. Da li sada, kada se sve može izmjeriti, da li možete navesti jedan primjer gdje dobro novinarstvo, takvo novinarstvo mijenja barem malo društvenu sliku, makar na način da se jedan novi vrtić sagradio zato što je takva inicijativa postojala, da tako kažem. Slušajte podcast Samo fakti. Samo fakti. Samo fakti. Dakle, sad ovako kad me pitate na prvu, naravno onda je teško smisliti neki konkretni primjer. Pada mi na pamet naš Telegram, za koje znam da ima, pratim da ima primjere odličnih istraživačkih novinara i istraživačkog novinarstva, gdje je to stvarno polučilo neke rezultate, kao istraživanja Andreja Dimitrijevića ili Dore Kršul, koji su zaista primijećeni koliko god ih
vlast kritizirala i koliko god oni živcirali one koje prozivaju, to mi je baš drago i da je zaista nakon nekih istraga, nakon nekih njihovih istraživanja USKOK zaista i pokrenuo istrage neke stvari, pa ne znam koliko su ministara uspjeli na kraju smijeniti u stvari i prozvati, koliko je, ne znam, akcija na ovom geološkom, kako se zove, geološki fakultet, gdje je kupovale su se jahtice na projektima i tako dalje, ali hoću reći da istraživačko novinarstvo koje zaista nešto mijenja postoji kod nas. Ja bih rekla da je to i dalje rudimentalno odnosno na to kako bi moglo biti, a što se tiče samog konstruktivnog novinarstva i solutions novinarstva, znam za niz primjera u Americi gdje oni imaju puno tih lokalnih medija, što je u stvari najbolji način da dođeš do građana, gdje su lokalni mediji svojim načinom izvještavanja, oni recimo imaju problem što se tiče dakle, integracije različitih skupina, nacionalnih, vjerskih i tako dalje. Dakle, tu su oni uspjeli polučiti rezultate u kontekstu stvaranja dijaloga između skupina koje se inače nisu podnosile i nekakvog, baš medijski projekti gdje su oni spajali ljude i kad su ih stavljali, to je meni isto novinarstvo, gdje su ih stavljali u iste prostorije, ljude koji se inače nikad ne bi međusobno razgovarali, čak i u političkom smislu, republikanac i demokrat, onaj koji glasuje za Harrisa, onaj koji glasuje za Trumpa, to jest koji je nekad htio glasovati za Bidena, i hoću reći, oni su samim dijalogom, time što su kao moderatori postavljali ljudima prava pitanja, su shvatili, tu ljudi shvate u stvari kako su to najčešće samo stavovi. I kada malo zagrebeš iza površine tih stavova, kako se mi kao ljudi i dalje na toliko razina možemo međusobno povezati i razumjeti, samo što nekada smo stalno na toj jednoj površini nekakvog konflikta. Tako da ja mislim da to novinarstvo koje u stvari bi danas trebalo biti puno odgovornije nego prije u kontekstu da nekad stvarno trebaš, neću reći primiti građane za ruku, ali trebaš im nekako biti još bliže nego prije, ja mislim da to stvarno ima svrhu. Ja mislim da se to stvarno događa i vidim da se događa i mislim da bi ja i dalje bila na faksu i predavala njima novinarstvo da u to ne vjerujem. U trenutku kad ja u to prestanem vjerovat, ja ću sigurno otići u neku drugu struku. Otvorena sam za to jer ko zna što život nosi, ne? Kako ide zadnji stih Silvija Strahimira Kranjčevića: mrijeti ti ćeš kada počneš sam u ideale svoje sumnjati. Tako je, da. Ja mislim ja baš sve to što pitate vezano za kako, u stvari ta pitanje za $1.000.000, kako napraviti to bolje novinarstvo i da svi od njega profitiraju, da sve bude dobro, ja mislim da o tome razmišljaju ljudi koji su dalje optimisti, i koji zaista vjeruju u svrhu novinarstva i ja znam, evo sad jedva čekam, za 2 tjedna nam počinjem nastava i imam prvu godinu, vodim seminare iz uvoda u novinarstvo i to je najslađe, to sam se baš zaljubila sad u taj oblik rada, jer su to srednjoškolci koji su tek došli i onda ih uvijek pitate, ok, zašto novinarstvo, što vas zanima? I vi vidite da je to jedna, da ono što u njih u stvari vodi je jedna ljubav prema svijetu, i ljubav prema čovjeku. I sad naravno oni će to definirati na drugačije načine, ali to je u stvari moj zaključak i interpretacija da su to ljudi koji vole svijet i to je ona klasika kao, meni to recimo, meni cinici jako živciraju, kada, ne znam, kao neki cinik te prozove kao novinara kaj bi ti mijenjao svijet, a stvarno bi. I ja mislim da je to stvarno moguće i ja vidim na tim ljudima da oni u to vjeruju. I onda je u tu stvari ogromna odgovornost gdje ti trebaš njima pokazati, bez obzira na sve mane i na sve što ne valja u, recimo, hrvatskom novinarskom svijetu, da ipak postoji način. I to je i dalje teško nekad jer ne znam, tipa na obrani diplomskog rada, vrhunski diplomski rad, vidite, to neko ko može biti i odličan novinar i odličan znanstvenik, jer zašto ne bi mogao biti i oboje. I vidite da ima sav potencijal i onda će netko u povjerenstvu od naših kolega spomenuti, ali u hrvatskom medijskom prostoru, nadamo se da će vam netko dati priliku, ne? Ali ne bi trebali tako govoriti, ne? Trebali bi ih osnaživati da vjeruju da to mogu, a ne da ako imaš sreće, ne? Ima jedan stari izraz koji glasi luda ljubav. Sad zamislite to danas, da sad u nekom kafiću kažete, pa čak i ljubav je nešto što je malo, ne baš staromodno, ali iz nekog vremena. Još kad kažete luda ljubav, to je onda to je. To je nešto u što bi se teško povjerovati je. Ali ako vam smijem komplementirati, ovo što govorite je uvjerljivo. Ja u to vjerujem, ne? Da. To je poanta. S obzirom da se akademski, Petra, bavite televizijom,
kako to radi naša televizija? Dakle, kako ona, recimo u kontekstu malo prijeđašnjeg razgovora, televizija je medij koji ulazi u dnevnu sobu. I koliko ona spaja ljude, koliko ona radi dobre stvari. Ljudi se vrate klonuli s posla, oni ne žele nekakvu grozotu, žele nešto, ne žele laž, ali žele nešto dobro. Da. Koliko istine ima, koliko ima dobra i koliko istine ima u tom dobru koje bi recimo ponudila javna televizija? Javna televizija? Da. Zanimljivo pitanje. Evo, jučer sam baš bila s jednim kolegom s HRT-a, znajući da ću se danas naći s vama, sam ga pitala, dobro, jel vi kaj radite u kontekstu provjeravanja činjenica, informacija, ili imate nekakav projekt ili nešto planirate? Kad pogledate druge javne televizije u Europi, oni već imaju osmišljene timove koji se isključivo time bave. I onda mi je sramežljivo rekao da, kao nešto planiramo, radit ćemo neke stvari, ali u principu u kontekstu HRT-a, recimo, vratit ću se na javnu televiziju, ali samo da kažem za naše medije, u kontekstu HRT-a mislim da se ništa aktivno ne radi vezano za provjeru činjenice, iako oni realno imaju najviše resursa u kontekstu ljudi i na kraju krajeva u financijskom kontekstu da bi si to mogli dopustiti uz neku pravu reorganizaciju, ja vjerujem da hoće. A što se tiče naših drugih medija, a to su i realno Nova TV, RTL, N1, kada govorimo o televiziji, baš ove za koje znamo. U kontekstu fact-checkinga ja vidim da Nova, recimo RTL, tu i tamo na nekim projektima sudjeluju, neki njihovi ljudi sudjeluju na nekim projektima u suradnji s faksevima i tako dalje. Dakle, postoje ljudi koji očito o tome imaju svjesnost i znam da je RTL imao za vrijeme izbora zadnjih RTL Detektor se to zvalo, gdje su oni u stvari uz pomoć stručnjaka analizirali izjave političara u debatama i razgovarali o tome koliko je to istinito ili ne, što ja vjerujem da je korisno. Mislim da je to bilo izrazito korisno u kontekstu toga što i dalje istraživanje pokazuju, jedno istraživanje na kojem sam radila s profesoricom Perišin, da u stvari ljudi i dalje najviše vjeruju televiziji. Da televizija je i dalje broj 1 i to je isto nama bilo izrazito interesantno, da mladi kojima je i dalje prvi izvor vijesti su društvene mreže i nekad nešto manje web portali, da i dalje kada je neka frka i kada ih nešto stvarno zanima, oni u stvari se obraćaju televiziji. Dakle, televizija je i dalje u tom dnevnom boravku, u tom obiteljskom okruženju, ona za sad i dalje drži reputaciju jednog medija kojim se vjeruje, koliko toliko, i kojim ćeš se obratiti kad ti treba zaista neka informacija. To smo naročito vidjeli za vrijeme pandemije. Ali je zanimljivo kako mladi i dalje u tom mediju televizije vide ne samo nekoga u koga mogli bi se malo više pouzdati, nego jedan medij, recimo naši studenti, u kojem oni vide da bi se mogli realizirati, jer na ovoj generaciji Z, koju mi sad odgajamo na faksu, njima je bitno da su oni viđeni. Dakle, to da si vidljiv, da si nekako vizualno predstavljen, tu oni vide nekakav način kao da si potvrde i svoju možda osobnu, ali i novinarsku vrijednost, da si nešto postigao ako si na televiziji samoj. Ali što se tiče samog provjeravanja činjenica, da ono što ste rekli, javna televizija, mislim da u stvari je javna televizija ta koja bi trebala u Hrvatskoj i općenito u svakoj zemlji postavljati standard toga kako se treba raditi dobro novinarstvo, a onda i takvih projekata kao što je utvrđivanje činjenica, što za sada na HRT-u ja ne vidim. Ne? Nažalost. Nadajmo se da će biti u budućnosti. Da. Ima jedan negativni fenomen koji bi mogao ući u prostor problema činjenica koje su dubiozne ili koje su lažne i koje treba provjeravati, a to je što se događa nekada lažne činjenice zamijene prave činjenice, nego kad pravih činjenica nema. Kad pravih činjenica nema. Da. Mi možete... Kad nedostaju prave činjenice. Naprosto se ispusti jedan bitni dio stvarnosti i mislim, to je klasična situacija recimo autokratskih ili poluautokratskih režima ili medija koje su pod nekom vrstom cenzure koja ne mora biti samo politička nego može biti i urednička, gdje jednostavno jedno bitno mišljenje, dakle jedna istina se stavi u ladicu, pod tepih i tako dalje. Što tada rade ljudi kojima je stalo do istine?
Oni ne rade u tim medijima kojima je stalo do istine. Da, recimo oni znaju da su neki svjedoci nešto rekli, ali da se to nije dogodilo jer nije bilo u medijima. Da li onda oni da li su onda oni zviždači Pa to je, znam, sad neću ništa imenovati, ali recimo kad si u nekom mediju koji ne može do kraja slobodno izvještavati, ja znam da novinari se obraćaju novinarima iz drugih medija gdje bi znali da će se to objaviti, da u stvari im daju onu informaciju koju nedostaje. To je u stvari u tim novinarskim krugovima oni koji vjeruju u ispravnosti, koji žude za istinom i znaju je, što je najvažnije, da oni uvijek pronađu način kako da predaju štafetu nekome ko bi to možda onda mogao na pravi način, i tu u stvari novinari jako puno surađuju. Meni je u stvari nevjerojatno koliko se novinari iz različitih medija, čak i konkurentski, koliko se međusobno druže upravo zbog te nekakve i podrške, zato da bi nekada zaista najbolji mogući rezultat postigli u kontekstu da se o nečemu izvijesti kako bi trebalo. Dakle, ne znam jesam li odgovorila na vaše pitanje, ali to je ono što ja vidim kako se to u stvari pokušava onda prevazići. Ne? Dakle, neka solidarnost oko utvrđivanja istine postoji. Definitivno. Postoji, ili vam je druga strana je kada to ne možeš, pa odeš u tešku gorčinu i razočaranje. Jel? Što ja vidim kod nekih kolega koji tu negdje počinju lagano gubiti ljubav prema tome što rade i općenito prema ljudima. Jel? To sam baš primijetila na nekim kad sam radila prije, mislim i dalje sam vanjski suradnik na HRT-u ponekada, ja se točno sjećam divnih novinara koji su ili su otišli ili su zbog nekih, kada je na HRT počeo informativni program, kad je zaista se srozao, a to je u zadnjih 10 godina malo više. Dakle, baš sam vidjela ljude koji ili bježe na druge medije gdje znaju da će moći bolje raditi, će se bolje osjećati, ili naprosto vidite kao da ono, znate, utone sam u sebe i zato što ne može dati otkaz iz nekih svojih privatnih razloga, na neki način se stvarno osjeća loše i onda unutar kuće traži načine kako da se spasi, nazovimo to tako, kako da ostane optimist, ne? To bi se u jednoj malo mračnijoj verziji mogao zvati unutrašnji egzil. Da, tako nešto. Jako dobar naziv. Ali je. Evo sad smo već polako pri kraju našeg razgovora. Ja bih volio da se on može i produžiti, ali nažalost sve ima nekakve svoje okvire. Da, nažalost 3 kartice, 5 kartica, 30 minuta i tako. U svakom slučaju hvala vam, Petra, na ovom razgovoru. Nadam se da meni je puno toga sam i saznao i mislim da smo dobro pričali. Ali evo pri kraju pitanje koliko su zapravo ovi mladi ljudi sa kojima vi radite, koliko su oni istinoljubivi ili koliko su osjetljivi na neistinu i laž? Jako mi se sviđa ta riječ istinoljubivi. Ja mislim da na kraju krajeva svi oni koji studiraju novinarstvo i koji zanima novinarstvo, da oni su po nekom unutarnjem pozivu, oni jesu istinoljubivi. I da oni negdje tragaju za objašnjenjem svijeta u kojem žive, a onda i tom promjenom o kojoj smo razgovarali. I u kontekstu istinoljubivosti, možda to je bar moja interpretacija, vidjela sam da jako puno studenata sada želi, to jest učenika želi upisati psihologiju. I da je psihologija sada najpopularniji studij, bio jedan najpopularniji gdje je bila najveća navala. I onda sam baš bila razmišljala o tome zašto baš psihologija. I znam puno mladih ljudi koji taman sad su u srednjoškolci, žele nešto upisati i tako dalje. I gledam te svoje studente. Ja u stvari vidim da oni žele studirati ili ih zanima psihologija zato da bi bolje razumjeli sebe i da bi bolje razumjeli svijet. A to je po meni i odnose i ljude oko sebe da bi ga na kraju krajeva i prihvatili. Ali ono što je najvažnije, mislim da je to u stvari cijelo vrijeme potraga za istinom. Potraga za nekom svojom unutarnjom istinom, potraga pogotovo tim mladima je to danas vrlo kompleksno jer su zatravljeni su sa svim mogućim podražajima, iz medija, najviše društvenih mreža, iz te svoje okoline, da je njima puno teže, ja mislim, nego što je bilo meni ili vama ili mojim roditeljima probiti se kroz tu nekakvu buku i kroz tu paučinu i da bi u stvari vidjeli ono što je važno. I ja mislim da oni negdje, pogotovo studenti novinarstva, da oni
inherentno taj nekakav drive i taj poriv u sebi. A onda je na kraju odgovornost na nama kao njihovim nastavnicima da to u stvari njegujemo i da im pokazujemo da je to dobro, jel? Da to treba čuvati, a ne da na kraju ta istinoljubivost se negdje, da kažeš kao, dobro, nema istine, budem se zadovoljio sa nečim manjim i pronaći ću sreću u nekim drugim stvarčicama, onim ushitima prolaznima koje sam vam spomenula. Tako da, ja mislim da jesu istinoljubivi i ja mislim da to žele, samo nekad mislim da im se i ne sviđa istina, pa se onda preplaše. Evo, na samom kraju, Petra, bio sam vam negdje na početku rekao kako jedan moj profesionalni interes u jezgri novinarskog posla je kazalište, pa onda u kontekstu našeg razgovora se prisjećam intervjua sa starim dobrim glumcem, sada pokojnim Perom Kvrgićem, koji mi je rekao, ali to nije samo on, ta rečenica kola kao neki moto, kao neki kredo među glumcima, ali Pero je to rekao na ovaj način. Ako u tih 2 sata ono što ja želim reći na pozornici dođe do samo jednog gledaoca, ja ću smatrati da je moj posao, da sam ga dobro napravio, da to ima smisla. Sad ne želim da odgovorite na pitanje na neki način prisiljeni na optimizam, ali, nisam prisiljena. Pitanje je ovo, da li osjećate da barem nekome od vaših studenata možete skinuti tu paučinu svih tih atrakcija koje im ne daju da se vrate sami sebi ili da dođu do istine. Da, mislim da i kad ste spomenuli ovo što je pokojni Pero Kvrgić rekao, ja sam u stvari, naježila sam se u tom trenutku, jer mi svi koji to radimo, mi upravo u to vjerujemo. Da ako jednoj osobi probudiš neku svjetlost unutarnju ili ih podsjetiš u stvari na nju, da si nešto dobro napravio. Ja mislim da uvijek treba vjerovati u višu svrhu toga što čovjek radi i da jednog čovjeka dotakneš makar jednom rečenicom, ti si napravio sve. Jer uvijek je to mi jedna draga prijateljica uvijek govori, kaže, nije važno što se govori, nego tko govori. I nešto će ti neko reći, istu stvar će ti reći 2 ljudi, od jednog ti se nikada ne zaboravit ćeš na njega instant, a drugi će ti se primiti i zapamtit ćeš to cijeli život. Jer je to došlo iz iskustva te osobe koja to govori, iz neke njegove ili njene energije, i ja mislim da to najviše vrijedi. Da je to u stvari da se istinski spajamo s onima s kojima radimo i recimo koje podučavamo, i dok god to radimo da će oni nas negdje osjetiti i čuti, možda čak ne u tom trenutku, ali kasnije da će im možda to negdje doći. Ali čak i da se to ne dogodi, mene uvijek tješi da ja znam da sam dala sve od sebe i doslovno srce na dlanu, iako je to kao znanje intelektualno, ja mislim da je to sve u stvari u duši. I ako to napraviš, da možeš biti zadovoljan. Evo, i ako nemaš problem s egom, da u stvari ćeš biti u potpunosti miran s time. Petra, hvala vam puno. Ništa, hvala vama, super mi je bilo. Samo fakti. Samo fakti. Fakat fakti. I ovo što je najvažnije, ali samo da se taj razgovor podigne na jednu višu razinu od same provjere činjenice. Kad ćemo razgovarati o svrsi novinarstva, da govorimo o svrsi, mislim, svega. Jel? Ako nešto vjerujemo, onda je to svrha našeg postojanja, tako da mi je baš guši.